Mentalno zdravlje djece jedno je od najozbiljnijih pitanja u Hrvatskoj. 11,5% djece se suočava s problemima mentalnog zdravlja. Djeca žele podijeliti svoje osjećaje, ali roditelji često ne znaju kako napraviti prvi korak. Znaš, vidim te. Vidim kad dođeš doma i baciš torbu kao da te cijeli svijet umorio. I kad te pitam kako je bilo u školi, znam da iza tog dobro živi još 1000 emocija. Kad mi kažeš da sam naporna, možda i jesam. Mislim, nekad stvarno jesam, ali ja učim. Učim ne brinuti previše. Ili barem ne pokazivati koliko brinem. Učim ne vikati kad mi dođe da puknem. Čuti te i kad šutiš. I pokazati da sam uvijek tu. Učim te stvarno slušati. Ne nuditi rješenja, ne gasiti emocije. Želim ti pokazati kako izgleda kad odrasli priznaju grešku. Jer ne želim da misliš da moraš biti savršen da bi bio voljen. Ili tiha da bi bila prihvaćena. Želim ti pokazati da je u redu osjećati baš svaku emociju. Mene ovome nisu učili. Ali baš zato, zbog tebe, ja učim. Da mogu i tebe naučiti kako da budeš dobro. Biti roditelj je jedna od najljepših, ali i najizazovnijih uloga u životu. U svijetu u kojem svako 8. dijete ima problem s mentalnim zdravljem, lako je osjetiti nesigurnost. Pogotovo kada i sami još učimo razgovarati o mentalnom zdravlju i donositi bolje odluke. Dobra vijest, nismo sami u tome. Roditeljstvo je vještina i kao i svaka druga vještina može se poboljšati. Kako bismo napravili stvarni iskorak, povezali smo roditelje, škole i djecu u jedinstven sustav podrške. Svjesni smo koliko je podrška važna, a ona uistinu postane moguća tek kada djelujemo zajedno. Zato smo u sklopu projekta Mentalna higijena pripremili ovaj priručnik za roditelje. I ponudili alate koji stvarno pomažu i tebi i tvom djetetu. Dnevnik za djecu, Imam neki feeling, te priručnik za roditelje Rame za shvaćanje preuzeti su preko 9500 puta, čime je početni cilj premašen za 90%. Edukativni materijali mentalne higijene ušli su u 101 osnovnu školu, probivši se u više od 11% svih osnovnih škola u Hrvatskoj. Digitalna zajednica projekta porasla je za 160%, a emotivni video dosegao je više od 617.000 pregleda. O mentalnoj higijeni pisalo se gotovo u svim medijima, a outdoor kampanja je dosegla gotovo 800.000 impresija. A najbolje o svemu govore oni koji su to doživjeli iz prve ruke.